U Novopazarskom domu omladine promovisana je knjiga Dragana Varagića pod nazivom Kako do posla u 21. veku i 444 savjeta za uspješnu karijeru. Knjiga je namenjena svima koji su u potrazi za poslom, a prvenstveno mladima koji izlaze iz školskih klupa. Kako je istakao koautor knjige Dragan Varagić, knjiga Kako do posla u 21. vijeku i 444 savjeta za uspješnu karijeru je odgovor na neadekvatan sistem formalne edukacije koji ne priprema u dovoljnoj mjeri mlade za tržište rada i koji, prema njegovim riječima, ne prati u dovoljnoj mjeri promjene u posljednjih 20 godina. Knjiga pruža savjete mladima na što da obrate pažnju u konstantnoj edukaciji, pogotovo kada su vještine internet poslovanja u pitanju. Najvažnija osobina koju treba da ima mlad čovjek je brzo usvajanje novih znanja. To je redni broj 1 i redni broj 0, kako kažem, je priča o tome da kako da izgrade samopouzdanje, znači kako da vi ono što znate, da budete samopouzdani u to što znate, znači da ne budete nesigurni. To je, čim ste sigurni u to svoje znanje, vrlo lako ćete moći da ga plasirate drugdje. Predavanju su prisustvovali učenici novopazarskih srednjih škola, ali i svi oni koji su zainteresovani za teme preduzetništva, internet zapošljavanja i unapređenja tehnologija i vještina. To je jednostavna, prosta mogućnost da se mlada osoba koja ne može naći posao, možda danas ne u struci, ali može naći i samozaposliti sebe putem interneta, putem različitih aplikacija, biti freelancer, raditi za nekog drugog itd. Tako da su mogućnosti jako velike, samo ih je potrebno otkriti. Predavanje je organizovala nevladina organizacija za podsticaj preduzetništva Živojin Mišić iz Beograda.